Gospođe i gospodo, štovani izlagači, cijenjeni gosti i uzvanici, riječanke i riječani, srdačan pozdrav. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni gosti i izlagači. Osobno mi je zadovoljstvo kao i uvijek pozdraviti vas na prigodnoj svečanosti otvorenja najstarije nautičke sajamske priredbe na ovoj strani Jadrana, naše riječke nautike. Koristim prigodu da u našoj sredini posebno pozdravim gospodina magistra Vojka Obrsena, gradonačelnika grada Rijeke, gospodina Marinka Dumanića, predsjednika Skupštine Primorsko-goranske županije, profesora dr. Ivana Frančiškovića, dugogodišnjeg predsjednika organizacijskog odbora. Također mi je posebna čast pozdraviti u našoj sredini gospodina Zdravka Zrinušića, predsjednika uprave Croatia osiguranja Zagreb, koja je s nama od naše prve nautike kao izlagač, ali i dugogodišnji sponzor s čijim suportom lakše organiziramo sajamsku priredbu. Također pozdravljam saborske zastupnike, predstavnike diplomatskog kora, predstavnike gradonačelnike, načelnike općina, predstavnike gospodarskih obrtničkih komora, turističkih zajednica, naše istaknute gospodarstvenike te predstavnike političkih stranaka i medija, crkvene vjerodostojnike. Ujedno se svima vama zahvaljujem na odazivu, posebice izlagačima na trudu i sredstvima koje su uložili da bi sudjelovali na 26. međunarodnom nautičkom sajmu nautika i 15. izložbi inovacije u pomorstvu i nautičkom turizmu koje je danas svečano otvarano. Ovogodišnja nautika pripremana je u ozračju teških gospodarskih prilika koje traju u kontinuitetu od 2008. godine, u čemu je uz svjetsku krizu doprinijelo i naše nesnalaženje u traženju izlaza poput trošarina uvedenih u kolovozu 2009. godine. Ipak, čini se da su pomaci napravljeni, da se traže promjene kako bi domaća nautička proizvodnja krenula uzlaznim putem. Ove godine, čak i više nego prethodnih, riječka nautika posvećuje posebnu pažnju svom osnovnom zadatku koji ostaje i dalje nepromijenjen, a to je da motivira, propagira i pokreće domaću nautičku proizvodnju. Ono što nas posebice raduje su hrvatske premijere naših vrijednih brodograditelja u kojima ćete uživati netom nakon otvaranja. Zajednički trud organizatora i izlagača rezultira time što mnogi hrvatski brodograditelji izabiru upravo riječki nautički sajam za predstavljanje i promociju svojih plovila, a mnogi su noviteti baš s nautike splovili na prvu plovidbu. Tako će biti i ove godine. 15. izložba inovacija prezentira inovacije koje su dio naših specijaliziranih sajmova s ciljem da postanu trajno ishodište nove proizvodnje i proizvodnih programa prvenstveno namijenjeni domaćih proizvođača. Uvjereni smo da će se među inovacijama predstavljene na ovogodišnjoj nautici naši poduzetnici prepoznati kvalitetne ideje i programe čija će se proizvodna finalizacija isplatiti kako poduzetnicima, tako i autorima. Želio bi se još zahvaliti. Isto tu je također od Dumkića Šibenik 800, Novi Gračo 19, Arba 5 koji je dalje na kraju, sve su noviteti jednostavno. Poštovane gospođe i gospodo, evo drago mi je da se okupljamo po 26. puta otvarajući riječku nautiku, a čini mi se, ako se ne varam u broju, po 7. puta otkako se ona preselila ovdje na riječku rivu, odnosno točnije na gat Karoline Riječke i rivu Boduli i time se približila moru, što je u osnovi i logično za jedan ovakav tip sajma. Sajam je u pravilu po nekoj općoj definiciji mjesto susreta između proizvođača ili prodavača i kupaca, međutim nautika je uvijek bila više od te klasične definicije sajma, jer su ju uz naravno samu onu sajamsku ponudu i brodova i ostalih proizvoda vezanih uz nautiku pratili i čitav niz drugih događanja, od različitih okruglih stolova, stručnih sastanaka, pa do izložbe inovacija vezano uz more i pomorstvo. Želio bih se naravno zahvaliti prije svega organizatorima i izlagačima, jer sam svjestan da u ova nimalo laka vremena nije bilo lako niti organizirati ovaj sajam, niti se odlučiti za nastupanje na sajmu u trenutku kada je naravno prodaja svega, pa tako i proizvoda koji su ovdje izloženi osjetno pala. No mislim da je bilo važno održati tradiciju i održati sajam unatoč brojnim poteškoćama, a s druge strane, eto, možemo na neki način izraziti zadovoljstvo da su i upozorenja,
pa ponekad i vapaji koji su slani i sa ovog sajma i sa brojnih drugih sajmova, ipak stigli do ušiju odgovornih, pa je barem donekle promijenjena politika o trošarinama koja je u potpunosti gušila domaću brodograđevnu industriju, malu brodograđevnu industriju koja se tek razvila ili koja se tek počela razvijati do nekih značajnijih granica i postala prepoznatljiva ne samo u Hrvatskoj nego i izvan Hrvatske. Sigurno da je to djelatnost od koje i dalje očekujemo značajne rezultate, da je to djelatnost koja se logično nastavlja na jednu pomorsku zemlju orijentirano između ostalog i prema turizmu kao jednoj od strateških grana i zato nam je upravo ovakav sajam potreban. Još jednom uz čestitke i zahvalu organizatorima i izlagačima proglašavam ovaj sajam otvorenim uz želju da se ovdje vidimo i dogodine.
boji. Nađi krvu. Ali nas odi prvo, kad god ćeš, što ne nećem da li može. For living.